Na samom početku epizode odlazimo na more. U marini smo pronašli vilu za koju vjerujem da će vam se posebno svidjeti. Vidjet ćete kako smo uredili elegantnu kuhinju u jednom starogradskom zagrebačkom stanu, a naučit ćemo vas i kako izraditi tabure. U današnjoj epizodi idemo u Dalmaciju. Pronašli smo luksuznu kuću za najam koju je vlasnica sama uredila. Dobar dan, dobrodošli u vilu Lucy Lemon. Vile Lucy nalaze se u Marijeni kod Trogira, nedaleko od Splita. Trenutno se nalazimo u vili Lucy Lemon. Vila se nalazi na površini od 850 kvadrata. Stambena površina zauzima njih 360 i prostire se na 3 etaže. U prizemlju je smješten dnevni prostor s izlazom na terasu i bazen, ali i skriveni toalet. Prvi kat je rezerviran za spavaće sobe, dok su u podrumskom dijelu teretana i sauna. Budući da se kuće nalaze na nezahvalnom terenu, odnosno na brdu, gradnja je trajala gotovo 4 godine. Za tlocrtno rješenje bila je zadužena arhitektica koja je kuću projektirala u dogovoru s vlasnicom. A što se tiče zahtjeva, onaj najvažniji bio je da svaka soba ima pogled na more, što je postignuto u 3 od njih 4. Za sam interijer u potpunosti je zaslužna vlasnica Ana. Što se tiče inspiracije za interijer kuće, nisam imala neki poseban plan, nekako je sve išlo iz glave i postepeno. Sav namještaj izrađen je po mjeri i prilagođen našim željama, osim nekih sitnih detalja koji su se idealno upotpunili u cijelu našu priču. Kroz cijeli prostor provlače se elementi industrijskog stila, a u svakoj prostoriji pazilo se i na najmanji detalj. Dominira siva boja s detaljima u boji limuna, po kojim je vila i dobila ime, a isprepliću se materijali poput drva, metala i stakla, kao i razne teksture, pa je rezultat suvremen interijer. U kuhinskom i blagovaonskom prostoru dominira dekor drva, a kombinacijom sa staklom i ogledalima u ostatku prostora postignut je savršen balans i ugodan prostor koji poziva na druženje. Dio u kojem je smještena sofa oslobođen je svih elemenata koji nisu nužni kako bi fokus ostao na kliznoj stijeni i pogledu koji se pruža iz dnevne sobe. Uz dnevni prostor, stube koje vode na kat zasigurno su najimpresivniji dio. Ogledala vizualno ostavljaju vrlo luksuzan dojam, ali i dodatno produbljuju prostor, pa dnevni dio veličine 100 kvadrata djeluje još prostranije. U velikim spavaćim sobama nalaze se samo osnovni komadi namještaja, pa uz umjetničke slike dominiraju kreveti s visokim uzglavljem. Svaka soba ima i svoju kupaonicu i izlaz na balkon, a zahvaljujući projektiranju svaki od njih zadržava privatnost. Posebna pozornost pridana je rasvjeti u cijelom interijeru, pa tako i u spavaćim sobama. Budući da su unutarnji i vanjski dio zamišljeni kao cjelina, ali i s obzirom na bazen, na podu su keramičke pločice. Kuća je predviđena za 8 osoba, pa se pokraj bazena sa spektakularnim pogledom nalazi i 8 ležaljki, blagovaonski dio na otvorenom, kamin i dječje igralište. U ovoj kući najviše mi se sviđa ta prostornost i što se svako može osjećati kao da je u svojoj kući. I jako mi se sviđaju slike koje je slikarica Najda Elpeza naslikala po našim željama.
našoj klijentici uređujemo stan u starogradnji. Trenutačno u stanu traje prava radna akcija, a jedan od naših zadataka je osmisliti kuhinju decentnog i elegantnog izgleda koja će imati dovoljno mjesta za pohranu. Vlasnica želi da kroz uređenje provučemo dekor mramora. Pri izradi tlocrtnog rješenja morali smo posebno paziti na kružnu vezu među prostorijama, ali i na to da u ovaj prostor od 24 kvadrata treba smjestiti i blagovonicu. Jedan od zadataka bio je i skrivanje bojlera. Duž istog tog zida smjestit ćemo većinu kuhinskih elemenata, a zbog položaja prozora nemamo mjesta za pećnicu. Kako je vlasnica poželjela pećnicu u ravnini ruku, premjestit ćemo je na bočni zid na kojem je predviđen skladišni prostor. Ploču za kuhanje smjestit ćemo na otok. Ponudili smo tri varijante uređenja. Jednu u tamnim, drugu u svjetlim i treću u zemljanim nijansama. Odluka je pala na kombinaciju sive i bijele. Što se tiče materijala, odabrani su sivi medijapan i bijeli laminam u dekoru mramora s diskretnim žilama. A sada je došlo vrijeme da vam pokažemo kako će kuhinja za koji dan izgledati. Kao što vidite, radovi u kuhinji su pri završetku. Poštivali smo sve želje koje je klijentica imala. Dovoljno mjesta za pohranu, otok i prostor za smještanje blagovaonice. Ono što nam još preostaje je dočekati dostavu blagovaonskog seta. Već sada je vidljivo da je odabir materijala bio pun pogodak. Decentan i elegantan izgled postigli smo kombinacijom dekora mramora i crnih detalja, što je uvijek dobar recept, želite li postići profinjenost u interijeru. Svi potrebni kuhinski aparati svoje su mjesto našli u zatvorenim elementima i na dohvacu ruke. Na vidljivo mjesto stavljen je samo aparat za kavu koji će vlasnica svakodnevno koristiti. Mladen, moram ti reći da sam stvarno zadovoljna kako je izvedena ova kuhinja. Napravili smo naravno idejni izvedbeni projekt, ali izrada je fantastična. I ovdje smo primijenili dvije, u stvari, jako praktične stvari. Vrlo praktične stvari, je. Da, evo, tu možemo malo na njih naglasiti. Znači, tu su takozvani gola profili, jel, koji nam služe za otvaranje fronti. Prstima iza, nemamo nikakve otiske, ne prljamo prednju stranu, a ujedno je to i dekorativni element u kuhinji. Možemo imati nokte. Da, bez problema, bilo kakve. A ono što bih posebno naglasio je ovakva jedna lijepa velika košara, koja mislim da može izlazna košara, vrlo lako ju izvučemo, svemu lako pristupamo, a ona svojom veličinom sigurno zamjenjuje jednu kompletnu smočnicu koja će morala biti posebna prostorija. Ja to imam kod sebe i oduševljena sam s tim, moram ti iskreno reći. Ali nije to sve, imam ti još nešto pokazati. Ajde da vidimo. Evo i da ti pokažem kako je vitrina ispala. Jel te trebam šta reći ili si sve razumio što sam ti htjela pokazati? Sve mi je jasno, jel? Kak je sad zadnje vrijeme trend da sve mora biti crno, vidimo i crne kućanske aparate, isto alu okviri moraju biti crni, staklo mora biti zatamljeno i ovo ste stvarno super napravili. A evo, imamo čak I crne spojnice, tako da sve je crno. Tako da u principu je minimalno primjetno i zaista izgleda jako elegantno. Fenomenalno. Sve novitete primjenjujemo, već mi je neugodno. Savršeno. Za ovu kuhinju možemo reći da je krase jednostavnost i umjerenost. Doista, nije bilo potrebno svaki kutak zatrpati namještajem. Podsjetimo, budući da je riječ o prostoru od 24 kvadrata pravilnog oblika, uz otok smo smjestili i blagovaonski set, pazeći na mogućnost prolaska sa svih strana. Boju namještaja povezali smo uz nijanse kuhinje kako bi cijeli prostor bio skladan i ugodan već na prvi pogled. Pogledajte kako u svega nekoliko koraka sami možete izraditi tabure. Osim što će se odlično uklopiti u prostor u kojem nema mjesta za dodatnu fotelju, tabure može poslužiti kao priručno mjesto za sjedenje. Baza nam je automobilska guma. Iz MDF ploče izražite krug koji ste prethodno izmjerili prema promjeru gume i učvrstite ga na jednu stranu kako biste dobili bazu za sjedenje. Mi smo se služili ljepilom i vicima. Nakon što je sjedalo pričvršćeno, potrebno je gumu obljepiti spužvom koju smo prije toga izmjerili, a da bi se ljepilo primilo, privremeno ćemo sve pričvrstiti pik trakom.
Spužvom ćemo prekriti i gumu s gornje strane. Jednostavno smo prema gumi izmjerili spužvu, izrezali i pričvrstili ljepilo. Za podnožje smo kupili okruglu ploču za stol, čiji je radijus približno jednak radijusu gume. Nju ćemo obojiti u maslinasto zelenu. Nogice ćemo ostaviti u prirodnoj boji drva. Nakon što se ljepilo na spužvi osušilo, budući tabure odjevamo u vatelin. I to tako da ga klamericama pričvršćujemo za gumu. Za potpuni izgled, tabure odjevamo u materijal po želji, koji ćemo pričvrstiti na isti način kao i vatelin. Preostaje nam još samo staviti postolje, postaviti nogice i vicima pričvrstiti podnožje za gumu. O mjestu na koje ćete smjestiti tabure odlučite sami. Može odlično poslužiti u dnevnom boravku, dječjoj sobi ili pak zasebnom kutku. Dizajneri na jedan dan opremat će balkone. Vidjet ćemo kako su se snašle polaznice naše škole. Pokazat ćemo vam kako smo renovirali kupaonicu staru 20 godina, a po inspiraciju vas vodimo na Milanski sajam namještaja. Za kraj, kao i uvijek, pripremili smo još jedno iznenađenje za naše gledatelje. Danas će sve naučeno u školi za dizajn interijera Mirjana Mikulec pokazati dva tima. Na jednoj strani upoznajte Paulu Moreti iz Dubrovnika i Nikolinu Milanović iz Splita, a na drugoj Slavicu Perković koja više od 20 godina živi u Parizu i Eldinu Aldžić iz Zagreba. Ekipo moja, vaš današnji zadatak je urediti manju terasu ili balkon po vlastitom izboru. Sretno! O, zanimljiva tema. Super, sretno. Možemo ići na neku varijantu gradskog balkona koji da. Nema svoje prirodno zelenilo, već ga ćemo mi unijeti svakako sa biljkama. Želiš li da napravimo neko kao produženu blagavonu ili da napravimo nešto u stilu vanjskog vrta? Mislim da je ta produžena bolja ideja. Može. Idemo po vazu. Kažeš na ovaj stolić i praktičan. Ali ne skroz u kut. Vrijeme je da doznamo pobjednike dvoboja u kojem je zadatak bio opremiti balkon ili terasu. Arhitekt našeg studija izabrat će one koje su bile najuspješnije. Bok, cure. Bok. Kako ste? Dobro. Odlično. Je li vam bilo lako ili je bio problem nekakav? Pa, našli smo se više manje, imamo sličan stil, ukus, tako da smo lako riješili ovaj izazov. Jeste imali neku misao vodilju ili? Pa, da. Htjeli smo nešto smirujuće, umirujuće, tako da nismo previše eksperimentirali s bojama i to nam je bila nit vodilja i mi, ne, nadam se da smo to postigle. Da. Ok, idem ja pogledat šta je napravio drugi tim. Može. Vidimo se poslije. Može, hvala. Bok. Bok. Kako ste? Dobro. Jeste vi imali možda neki koncept vezano uz vaš rad? Ne, mi smo samo htjeli da napravimo nastavak kao blagovonica na otvorenom. Mm-hmm. Produžetak neki kao iz kuhinje, tako nešto. Znači ovo je vanjska ili unutarnja blagovonica? Između, malo vanjska, malo kao zatvor, može služiti kao i zatvorena terasa. U redu. Dobro, idem sad malo razmisliti pa će onda donijeti odluku. Važi. Znači imamo dva skroz suprotna
koncepta, iako je tema bila ista. Znači, vi ste imali zatvorenu terasu, jeli, koju ste u biti popunili sadržajem blagovaonice. Jako mi se sviđa namještaj koji ste odabrali. Iako moram priznati da je tu malo dosta dekoracija, znači koje nisu baš ujednačene bojama, ali zapravo mi se ostatak sviđa. Vi ste imale znači, nekakvu klasičnu terasu koja ima više sadržaja, ima malo blagovanje, ima lounge dio i naravno komotno sjedenje. Sviđa mi se to što ste onako držali ujednačenim teksture i uskladili ste sve, znači drvo, dekori su isto decentni, tako da što se mene tiče ja bih dao pobjedu ovom timu. Evo, super smo se slagale, osjećamo se sretno, ispunjeno, veselo jer smo ipak pobjedile. Jednostavno, našli smo taj neki sklad i u dogovoru i u konačnici u cijelom konceptu ovog interijera, tako da, evo, zadovoljne smo. Da. Balkon ili terasa često postaje dodatna prostorija u domu ili produžetak dnevnog boravka. Drvo je oduvijek najpoželjniji materijal za eksterijere, pogotovo tikovina koja jako dobro podnosi vlagu. Zelenilo je jedan od glavnih saveznika svakog vanjskog prostora. Birajte biljke koje dobro podnose izloženost suncu. Ako vam je dosadio izgled stare kupaonice ili ste u fazi adaptacije, donosimo nekoliko savjeta koji će vam pomoći da stvorite nezaboravnu kupaonicu. Upravo jednu takvu ćemo vam pokazati danas. Riječ je o kupaonici staroj više od 20 godina i od tada je minimalno uređivana. U postojećem tlocrtu kupaonica i WC bili su odvojeni. Djelomično ružimo zid koji ih spaja i tako dobivamo jednu prostoriju od gotovo 5 kvadratnih metara. Novim tlocrtnim rješenjem na poziciju gdje je bio toalet stavljamo walk-in tuš, čime dobivamo manji, ali funkcionalan dio za tuširanje. U drugi dio prostorije smjestit ćemo umivaonik, WC i prostor za odlaganje. Ako i vi imate manju kupaonicu, a potreban vam je i skladišni prostor, uvijek savjetujemo onaj po mjeri. Većina grubih radova je pri kraju. Potrebno je postaviti tapetu i ostatak sanitarija i kupaonica je uskoro spremna za korištenje. U kupaonici smo kombinirali nekoliko intenzivnih boja. Tapeta je definitivno najupadljiviji dio kupaonice, a uskladili smo je sa stolarijom rađenom po mjeri kako bi maksimalno iskoristili prostor. Naravno, budući da je riječ o kupaonici, birali smo vodootpornu tapetu. Ništa manje nisu upadljive ni pločice u plavoj boji koje su se sjajno uklopile u paletu boja s tapete. Kako bi u ovoj neklasičnoj kupaonici zadržali neke elemente klasike, sanitarije su u bijeloj boji, uključujući i tipkalo. Aktivacijska tipkala sada su već standard u kupaonicama. Zauzimaju vrlo malo mjesta i iznimno su decentna i elegantna. Važno je naglasiti i da je površina otporna na otiske i ogrebotine, pa je i održavanje jednostavno. Nalazimo se u Milanu na najpoznatijem sajmu namještaja i opreme za dom na svijetu. Brojni izlagači koriste ovu priliku za predstavljanje trendova i noviteta iz svijeta interijera. Jedan od njih je i poznati talijanski brend koji ove godine slavi 100. godinu postojanja. Dođite sa mnom. Prepoznatljiv i profinjen dizajn. Tako je najlakše opisati brend koji na talijanskom tržištu postoji cijelo stoljeće. Na Milanskom sajmu predstavljeni su modeli namještaja koje ćemo često viđati u nadolazećem razdoblju. Kao što možete vidjeti, pred nama je razdoblje u kojem će dominirati bogate strukture materijala, organski oblici, a na velika vrata u interijere se vratilo i tamno drvo.
upravo bogata struktura materijala vidljiva je na gotovo svim komadima tapeciranog namještaja. Zahvaljujući zemljanim tonovima koji će prevladavati u interijerima, lako se postiže osjećaj ugode, ali i profinjenosti, pa će tako svi ljubitelji modernog dizajna doći na svoje. Organski oblici još su jedan trend koji ćemo nastaviti viđati u idućem razdoblju. Uz to što će ublažiti oštre linije, u prostor će unijeti mekoću i prirodnost. A toplinu i prirodnost u interijer unosi i drvo, ovaj put tamna varijanta koja je sve popularnija. Svjetlo drvo i bijela završna obrada pomalo padaju u drugi plan, a na scenu stupaju dramatičniji komadi. Ali to nije sve što smo mogli vidjeti u Milanu. Oggi il design si esprime non solo con i soliti materiali che sono il legno, il metallo, le ceramiche, i vetri, ma questi materiali qui sono sempre più concepiti come forme naturali. Ad esempio abbiamo adoperato anche il vetro non piatto ma che ripercuote praticamente delle ondulature e quindi che imita un po' la natura, ad esempio il movimento dell'acqua. Abbiamo l'uso delle ceramiche molto che imitano le pietre, i marmi e quindi veramente c'è un'attenzione all'ambiente. Posebno atraktivne, prepoznatljive su reinterpretacije klasičnih komada na suvremen način, koje su sve popularnije. Abbiamo presentato una sedia che rappresenta un po' la nostra storia in termini di concetto di finitura di materiali, cioè in termini moderni, costruita con design moderno, però con imitazione dei materiali del passato, quindi le sedute in paglia e lo schienale in paglia di Vienna, quindi che ripercorrono la storia dell'azienda. Još jedan sveprisutniji trend u uređenju interijera su komadi namještaja koji brzo i jednostavno mijenjaju funkciju. Il trend attuale è di creare dei prodotti sempre di ottimo design e il design appunto sta continuando veramente a progredire e creando dei prodotti che siano sempre attenti all'uso sia all'interno della casa che anche all'esterno della casa o anche dell'ufficio. Con ad esempio con la situazione del Covid si sono creati anche dei prodotti adatti appunto all'uso all'interno della casa che siano facili anche per poter usarli come ufficio oppure viceversa per essere all'ambiente esterno. A vanjski ambijent, odnosno sama priroda, zajednički je nazivnik za gotovo sve što smo na sajmu vidjeli. Prirodni materijali, organski oblici i izražene nesavršenosti. I dalje su vodeći trend u opremanju interijera. Današnji zadatak vodi nas u zagrebački kvart Jazbinu, gdje nas čeka gospođa Manda, koja nas je pozvala kako bismo joj pomogli urediti spavaću sobu njezina sina. Namještaj je star gotovo 3 desetljeća i krajnje je vrijeme za makeover. Zamijenit ćemo gotovo sve elemente u sobi, a Mirjana će za početak izabrati krevet. Zovem se Manda Tokić, dolazim iz Bosne, ali živim u Zagrebu već 37 godina. U ovoj kući živimo 27 godina. Javila sam se jer sam trebala pomoć oko dječje sobe za svoga sina. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajmo krenuti s makeoverom. Dobro došli, izvolite. Hvala. Evo, stvarno mi ne morate ništa govoriti. Jasno mi je zašto vam je potreban makeover ove sobe. Sve mi je jasno. Tako, ovo je soba od moga sina i mislim da je baš potrebno preuređenje. Krajnje je vrijeme da nešto napravimo, pravi. Tako je. Mi smo sve pripremili, vi ste sada slobodni, ja vas zovem kad smo gotovi, a onda ćete vi iznenaditi vašeg sina. Može, hvala lijepa, vidimo se. Tonka, ovdje je nacrt, boja se gotovo sve, znači posla ko u priči danas. Super, hoćemo stići što danas napraviti? Pa morat ćemo, ali imam jednu situaciju, ja moram na sastanak, dobre. Vratit ću se brzo. Samo molim te daj upute ko šta radi, okay. I ja ti dolazim pomoć pri kraju. Može, riješit ćemo. Okay.
Iako je riječ o maloj sobi, pred nama je puno radova. Za početak sve osim ormara izbacujemo iz sobe. Zidove bojimo u tri boje, dvije nijanse sive i zelenu, a pronašli smo i tapetu koja će savršeno povezati današnje preuređenje. Uz zidove osvježit ćemo i ormar. Fronte su spremne za boju, ali bočne strane potrebno je lagano prebrusiti kako bi boja bila dugotrajna. Soba je već stara 26 godina, očekujem da bude lijepa, funkcionalna, kako već Mirjana Mikulec zna urediti sa svojom ekipom. Zidovi su obojeni i suhi, pa možemo krenuti s unosom namještaja. Krevet vraćamo na istu poziciju, a budući da smo birali onaj manjih dimenzija, 90x200, soba već izgleda prostranije. Vlasnik sobe voli video igrice, a radni stol mu više nije potreban, pa na njegovo mjesto postavljamo TV jedinicu. Ona zauzima manje mjesta, funkcionalnija je, a svakako i bolje izgleda. Na zid pokraj ormara smjestit ćemo i otvorenu garderobu kao dodatno mjesto za odlaganje. Još nekoliko detalja i soba je spremna. Kao što vidite, današnji makeover je završen. Dočekala nas je zastarjela soba koja je promjena bila nužna. Budući da je soba manje kvadrature, birali smo krevet manjih dimenzija koji je napravio najveću promjenu. Ormar smo zadržali i obojili u bijelo, ali zato smo se poigrali bojama na zidovima. Iako je riječ o manjoj sobi, boje su vizualno stvorile dubinu, a tapeta je povezala sve nijanse. A sada da vidimo što na makeover kaže gospođa Manda. Evo, možete otvoriti oči. Isuse Bože, prekrasno. Jel vam se sviđa? Predivno. Druga soba? Je, druga soba. Ajme, men, sin će biti oduševljen. Reče mama, ovo mi je najbolji poklon. A još više mama, jer je lakše čistiti i spremati. Prekrasno je. Isplatilo se čekati? Je, isplatilo se. Baš je predivno. Sin će biti oduševljen, prekrasno, isplatilo se čekati. Stvarno, nemam riječi. Predivno. Stanite s radovima, može. Ploču za kuhanje smjestit ćemo na otok. Ponovo sve. Ploču za kuhanje smjestit ćemo na otok. Znam, lupila sam par puta s prstenima i to se niš ne pije. Ne veze, prvo ću još jednom. Ono što nam preostaje su dočekati sa malo. E, a može stvarno bez zvukova? Please, sorry. Dobro, iz početka, čekajte. Osim što će se odlično uklupiti u... Evo, Tonka, ovdje ti je danas sve, može? Imaš u principu nacrtano sve, boja se, znači, gotovo sve. Dobro, prepostavljam i ovo moramo raditi. Da, sam ja htjela nešto reku. Ekipa ti ne, ekipa. A dobro, ovo. Okej, mogu, ne brne. Evo, Tonka, ovdje ti je nacrt za sve, danas se zaista boja gotovo sve. Dobro. Ne, nacrt za sve, ne mogu danas, može. Evo, Tonka, ovdje ti danas nacrt. Sve ti ovdje pripremljen. Danas ti nacrt. Ovdje ti danas nacrt. Tonka, imaš sve pripremljen. Ne, Isuse Bože. Nacrt, dok. Tonka, ovdje ti je nacrt. Imaš u principu sve pripremljeno. Dobre. Ne, šta, ovdje ti je samo nacrt, boja se gotovo sve. Okay. Ajde još jednom, za svaki slučaj, jer zvukovi i to. Mislim, ne znam, mogu biti bolje, ali sve jedno. Jesam. Thank you.
U sljedećoj epizodi dizajnerski prostor pronašli smo u Osijeku. Zavirite s nama u luksuznu kuhinju koju smo nedavno završili. Ljubitelji u Radi Sam projekata naučit će kako postaviti štukature na jedan malo drugačiji način.